Pozdrav svim ljudima dobre volje, pozdrav svima kreatorima, iscijeliteljima, suradnicima planete Zemlje i svima oni koji će to tek poznat, postat, svi koji su osjetili da je to poziv, da je to lijepo i da se to može. Pozdrav svima. Započet ćemo tako da se energetski uskladimo sa energijom naše zemlje, što god je to moguće i koliko god smo spremni u ovom trenutku za svako od nas kada gleda ovaj snimku ili live, s obzirom da idemo i Facebook live i na Zoomu, a snimke će biti objavljene i nadam se da ćete i vi i proslijediti i uživati u ovome što ćemo večeras raditi. Za svako ko radi reiki isciljivanje ili bilo koje isciljivanje, neka si aktivira svoje ključeve, tehniku, kratko, da bude usklađen sa energijom isciliteljskom. Napravimo oko sebe harmoniju, harmoniju primanja, harmoniju isceljivanja. U ovom prvom dijelu malo ćemo se uzemljiti, spojiti, povezati i dozvoliti da budemo sa planetom Zemljom. Da osjetimo, razmijenimo, damo, primamo njezinu energiju, odnosno kroz nas, da ne kažem našu energiju, kroz nas, da joj proslijedimo energiju, propustimo, koliko god mi to znamo i možemo. Sve što to ne dozvoljava, molio bih vas da sada poništite, spalite, brišite, dekreirate, maknete, za vječnost. Može? Gledali snimku ili ste live? Vi samo pristanite kako bi sudjelovali. Neću ovdje objašnjavati nikakvu tehniku. Bitno je da svako za sebe napravi. Onaj tko radi bilo kakvu isceliteljsku stvar, znači ili access consciousness, neka radi clearinge nakon svakog pristanka. Okay. Kratki tips and tricks za svakoga ko ovo gleda. Ono što vam, što će vam pomoći u vašoj energiji, neke jednostavne sitnice i stvari kao što je izuce da budeš bos, da osjetiš zemlju pod nogama. Biti prisutan sa svojim tijelom da osjetiš tu njezinu vibraciju koja je prisutna oko nas cijelo vrijeme od kad smo mi na ovoj planeti Zemlji. Disat, alkalizirati tijelo, prihvatiti svježinu i novost kao informaciju i energiju sa disanjem. Ok, sve što nas uznemirava, onemogućava, onesposobljava, udaljava, separira, prosuđuje sve zaključke, procjene, očekivanja koje smo se stavili u tijelo i oko tijela, sada i ovdje, molim vas, brišemo i kreiramo bezbroj puta za vječnost. Odnosno, uklonimo iz naše realnosti i uđemo u neku realnost bez svega toga. Okay.
Ne znam da li je zgodno ovako ili ovako. Trenutno sam na nekoliko platformi uživo. Sad gledam ovdje ovako. Je dosta uska slika, ali dobro. Idemo dalje. Ok. Ponovite nekoliko puta taj svoj proces koji radite da se opustite, otvorite, osnažite za druge realnosti, istine, kreacije i dopustite si da budete to što jeste. Svi smo mi ovdje dio univerzuma, dio planete Zemlje, dio ovog stvaranja i dio kreacije. Okay. Svugdje gdje smo se i to zaključili da nismo, gdje smo se odvojili, prosudili, onesposobili, onemogućili, gdje smo se zatomili, začepili, gdje smo suzdržali, zadržali energiju koja može proći za planetu Zemlju i svugdje oko nje. Sada i ovdje molim vas da uklonite iz svoje realnosti, svog tijela i svog prostora koji vi jeste metrima i metrima oko vas. Ok. A svugdje gdje ste to zatvorili, spriječili, onemogućili, onesposobili, molim vas sada to maknite iz tog prostora za vječnost bezbroj puta. Ok. I probajte osjetiti cijeli taj prostor oko sebe, oko tijela koji dodiruje planetu Zemlju i sve oko nje, oko vas, oko vašeg tijela. I proširite se taj prostor, energiju, prostor i svjesnost koja vi jeste i možete biti i odabrati da bude potpuno slobodna. Ok, još malo se širite u prostoru svim smjerovima. I još, i još. Ok, sve što sprječava da budete puno veći od ovog tijela fizičkog, jer to vi jeste. Sve te prosudbe, očekivanja i zaključke, molim vas sada ponište spavte, brisite i kreirate. Za vječnost i to bezbroj puta, jer sve one gdje ste to potvrdili da je tako, a da ne možete biti više od toga, molim vas sada poništavamo za vječnost. Ok. Ok. Hvala. I budite sad u tom prostoru svjesni i prisutni. Osjetite, doživite iz svih smjerova. Jer u ovom prostoru koji mi sad pričamo, koji vi jeste, nema linearne stvarnosti. Nema vremena, ima prostor. I sada kada smo taj prostor, krećemo se i jesmo prostor. Krećemo se brzinom prostora, percipiramo kao prostor i brzinom prostora. Sudjelujemo u razmjeni informacija i komunikaciji i odnosu kao prostor. Da bude bliže istini, mi sada percipiramo neograničeni broj informacija i energije u isto vrijeme. Ok. Sve gdje smo se spriječili, onemogućili, onesposobili da mi to budemo, taj prostor u svim smjerovima, kao kugla od 360 stupnjeva, gore, dole, lijevo, desno, napred, nazad, kroz sve prostore okolo našeg tijela i vremena. Molim vas da to sada sve uponište, spalite, brišite, dekrirate. Hoćemo to učiniti svi zajedno. Za vječnost, sada konačno. Hvala. Ok. I što je još moguće i koje to biće? Mi jesmo vječno. Jedinstveno. Sa svim tim atomima koje mi jesmo i koje možemo i znamo, percipiramo i iz kojih mi djelujemo i kreiramo sa ovom planetom Zemljom. Okay.
Ovo će večeras biti kao nekakva meditacija, ali zapravo je to jedna prisutnost sa zemljom kao jednom najvećom energijom koju možemo percipirati, s kojom možemo dobiti, s kojom možemo primati, dati, raditi, otvarati se i razmjenjivati i iscjeljivati. Ok, sve što to ne dozvoljava, molim vas, poništa vam brišemo, dekriramo za vječnost. Hvala. Ok. Koliko smo mi povezani zapravo i koliko mi zemlje nosimo u sebi, odnosno ovo tijelo. Ovo tijelo fizičko je u nama. Ovo tijelo fizičko je dio nas i mi smo ga odabrali. I ono je kao naš brodić koji pluta, koji vozi, koji se kreće po prostranstvima prostora, univerzuma, svemira. Okay. I što je to tijelo koje je u nama fizička kao pojava? To je kao nekakav medij kroz koji mi komuniciramo, razmjenjujemo, primamo, dajemo, doživljavamo tisuće, odnosno beskonačni broj informacija u svakoj sekundi, u svakom momentu tog prostora. Ok, sve se tu što se podiglo oko toga da mi to jesmo, nismo, trebali bi biti ili imamo ovoga očekivanja od toga što bi tu se trebalo nalaziti, kako bi to trebalo izgledati, molim vas sada spalite to ništa, brišite, kreirate, za vječnost, bezbroj puta, vraćamo mu nekako online, short boys, povac, and beyond. Dobro. I što je to tijelo koje se nalazi u nama kao vječnom biću i s pomoću kojeg mi percipiramo, doživljavamo, dodirujemo i razmjenjujemo s planetom Zemljom i po kojoj hodamo i odabiremo i zaključujemo, primamo i dajemo. Ok, sve zaključke u svemu tome, molim vas sada i ovdje, spalite to ništa, brišite, kreirate, raskinite i odlučite da ih nećete više imati za vječnost. Hvala. Okay. Znači, ovo naše tijelo je sastavljeno od atoma, materije, elektrona. Znači, svi atomi, sve što je čvrsto kao što je ovo tijelo, je napravljeno od čestica koje su, vjerovali ili ne, u svemiru, pa tako i na ovoj planeti Zemlji, tisućama godina. I te čestice su bile nekad u zraku, u vodi, u zemlji, u svemiru, na drugim planetama, pa na našoj zemljici, pa unutra, pa vani. I sada je taj jedan mikrokomadić ili nano ili kako god hoćete, mikročestica, dio našeg tijela. A tijelo je dio nas i nalazi se u nama, vječnom biću. Ok, sve što se oko tog podijelo, molim vas sada poništite, brišite, rekreirate, odbacite i raskinite za vječnost. Ok, svugdje gdje ste pokupili, kopirali, preuzeli znanja i zaključke i iskustva od nekih drugih ljudi koji su vam na bilo koji način stavili limitaciju, ograničili vas i definirali, formirali, ono pretvorili od vas neku strukturu što vi jeste, hoćete li to sada svratiti svima njega sa svjesnošću? Ok. Za vječnost. Hvala. E, olakšanje. Ok. Okay. Sada proživljavajte taj prostor koji je oslobođen od tuđih ideja, zaključka, prosudbi, očekivanja, forme, strukture i značaja koje ste vi bili i doživite tu novu svjesnost u kojoj vi sad jeste, u kojoj može ovaj tijelo lagano se opustiti, uživati, primati i davati sa vama, bićem koje vi jeste, i sa planetom Zemljom koja se nalazi svuda oko nas energetski. Jer planeta Zemlja je fizički ispod našeg tijela, ali energetski je ona puno šire.
I mi se nalazimo u njenoj auri i dio smo njezine kreacije. Ok, sve što se oko tog podiglo, molim da sada odi spavati, pa ništa prišli da kreirate za vječnost. Hvala. Mogu da ne prvo online short response. Yes. Ok. Sada kad smo se malo tu proširili, tijelo omogućili da percipira, da bude doprinos nama i planeti Zemlji i obrnuto da planeta Zemlja bude doprinos za nas. I još imam nešto što ćemo napraviti prije nego krenemo dalje. Svugdje gdje smo ikad u vječnosti našeg bića koje mi jesmo, zadržali bilo koju energiju. Svugdje gdje smo spriječili protok, prihvatili, a ne proslijedili planeti Zemlji, bilo koju energiju, bilo koje iscjeljivanje na razini informacije ili bilo koje druge energije. Sve te zadrške, odluke, zaključke, spriječavanja, onemogućavanja da bude planeta Zemlja u potpunosti primila sve što može kroz nas. Molim vas, hoćemo li to sada otpustiti, obrisati, maknuti, da planeta Zemlja primi sve što je ikad mogla primiti kroz nas i što može primiti u ovom trenutku. Hvala. I primijetite kako nešto se pomiče kroz tijelo i kroz noge prema planeti Zemlji. Možda neka toplina strujica i neka samo prođe i neka ide dalje. Neka se čuda događaju. Vrlo easy. Ok. Apsolutno ništa ne morate misliti, raditi, činiti, kreirati o tome šta se događa, samo percipirajte šta je u vašem tijelu i šta je oko njega. Ok. Nice. Sviđa mi se kako je ugodno, elegantno. Ok, s obzirom da smo mi kao ovo tijelo dio te nekakve vječne strukture preko tih svih atoma, informacija koji su od uvijek tu bili i koji ovoga su postojali u nekakvom obliku i kroz nešto i tako dalje. Što mi još možemo i što mi još jesmo? Koja je to energija, prostor i svjesnost mi zapravo možemo dopustiti da budemo? Sve što to ne dozvoljava, hoćemo li sada brisati, kreirati, bezbroj puta za vječnost. Može? Right from the left, but all natural response and views. Hvala. Ok. I šta je još moguće? Da bolje osjetite tu planetu Zemlju i energiju u kojoj se mi nalazimo, u njezinoj energiji, koja je svugdje oko nje, a ne samo u Zemlji. Okay. Koji su to načini da ovo tijelo koje je u nama može biti prisutno i razmjenjivati sa planetom Zemljom? Znači, proživjeti kroz sva naša osjetila, a i onda sva ostala osjetila koja mi jesmo kao biće. 360 stupnjeva u cijeloj kugli, da tako mi vizualno to vidimo. Ok, možete vizualizirati Zemlju na kojoj vi jeste i zajedno tu energiju koje, Zemlje, ko,
energiju koji ste dio vi. Ok. Znači, nekoliko mojih savjeta je: dopustite si osjetiti raznolikosti koje nudi ova zemlja. A to su: osjetite toplo, osjetite hladno, osjetite sunce, osjetite vjetar, osjetite more, osjetite vodu. Dopustite si doslovno da cijelo vaše tijelo proživljava uvjete na planeti Zemlji. Znači, raznolike uvjete. Mokro, suho, hladno, vjetar, vruće. I kroz to da se ta zemlja, da se komunicira sa Zemljom. Jer ovo tijelo, koje je sastavljeno od čestica koje su tu vječne, ovo tijelo će vrlo rado prihvatiti, adaptirati se i postati, na neki način prihvatiti nešto novo što je bilo separirano, zatomljeno, prosuđeno, onesposobljeno. Ok. Sve što ste podigli, right, wrong, pa to konačno sam jaz. Neće biti lako. Biće malo kraće vremena. Jer se moraju spustiti sve barijere. Mora se poništiti. Mora se izaći iz uvjerenja koja su vrlo bolna, jer postoje. Mora se izaći iz prosudbi i očekivanja. Ok. Hvala. Također, osim vremenskih uvjeta, probajte tijelom osjetiti planetu Zemlju. Možete sad bosi stati na pod, ako je netko vani dok sluša, izući se i stati na zemlju, na bilo koju livadu, osjetiti drvo ispod nogu, korijen, travu, blato, šljunak na plaži ili nešto drugo. Malo hodat, znači svjesno hodat nekoliko metara, koraka, minuta ili više. Ok, što ako bi cijeli dan hodali bosi? Da li bi se nešto promijenilo? Ok, hvala. Sve što se podiže oko toga, da vi ne osjećate da bi bilo bolje, da ne doživljavate, da niste u kontaktu sa zemljom, da je bilo koji zaključak, odluka o tome da bi stopalima dirali planetu zemlju, a i cijelim svojim tijelom, sve te vremenske uvjete, toplo, hladno, kiša, sunce, led, vrućine. Ok, sve što se tu oko toga nalazi, a da vas ometa na bilo koji način, sprječava, zatvara, ne dozvoljava protok i komunikaciju s planetom Zemljom. Molim vas da sada sve to poništimo, brišemo, dekriramo za vječnost, raskinemo. Može, hvala. Nakon skoro 2 godine kupanja u hladnoj vodi i tuširanja hladnim tušem i ledenim kupkama, još uvijek se nešto u meni nalazi što bi se pomaklo, trebalo maknuti, pomaknuti, odmaknuti, da bi ja bio još više povezan i u komunikaciji sa zemljom, odnosno okolinom, odnosno prostorom oko mog tijela, koji toliko toga nudi, prekrasan je, neograničen, iznimno velik. Ok, probajte to osjetiti. Jer planeta Zemlja kao energija je prema vama gola, odnosno, tako rečeno, gola, a zapravo sam htio reći, nema nikakvih prema vama zadrški. Ok. Sve vam je ponuđeno i svaki put kad bilo šta propustite planeti Zemlji ili sa namjerom date
Nazad se dobije odmah. Ok, probajte to osjetiti sada kad ste već nešto dopustili da planeti Zemlji ode i malo ste joj dali, ajmo reći ako pogurnuli, propustili, nešto se tu već kuha, diže, vi ste u nekakvoj energiji, lijepo je oko vas, kao da se kupate u nekakvoj energiji te planete Zemlje. Te sve što to ne dozvoljava, vratimo mu jedan pa dva pomoći od spocim. Hvala. Sad ćemo malo dalje. Malo smo se otvorili, malo smo si dopustili da budemo energija, prostor, svjesnost, a ne samo fizičko tijelo. Ok. Dobro. Idemo dalje. Ko to još i u koliko dimenzija postoji planeta Zemlja? I u tim dimenzijama da li imamo nekakve druge bića, vječna bića, ono pomagače svjetlosti, energije koje surađuju, trebaju i rade za planetu Zemlju, odnosno surađuju s njom. Da, ok. Koje su to suradnje koje mi možemo biti, činiti sa njima i za njih u suradnji sa planetom Zemljom koja je tu svugdje oko nas. Ok. I koje su to energije, snage, mogućnosti, informacije koje se razmjenjuju svaki trenutak. Ok, sve što to sprječava ne dozvoljava da to bude jače, više, šire. Svi gdje smo to spriječili, onemogućili, onesposobili da mi to percipiramo, prijamo i budemo 24 sata dnevno za vječnost. Molim vas, sada to maknite iz svog prostora i sve što u njemu jeste. Uključujući ovo tijelo. Hvala. Okay. Kad se uđe u prostor i kad se počne raditi sa energijama i otvarati sa nekim drugim energijama koje su izvan ove realnosti koje mi živimo svakodnevno, barem prisutno, svjesno, mi to živimo, ali smo se ograničili da to ne bude otvoreno i da ne budemo prema tome i sa time. A onda vrijeme ide drugačije. Onda vrijeme je odjedno više nije linearno. I onaj trenutak kad vi nešto odlučili da ćete raditi 2 minute, a odjednom radite 2,5 sata. E to je kad ste ušli u energiju nečega što ono vi jeste. Ono rekli bi neki to je vaša strast ili to je vaša kreacija ili to ste vi ili nešto. A to je taj prostor koji vi jeste i onda možete biti u tom prostoru cijeli život. Što kad bi to radili samo malo više nego što ste radili do sada. Ok. Sve što imate procjene, zaključke, očekivanja, kreacije, forme, strukture i značaj o tome što vi jeste i kao tijelo i kao biće i svugdje gdje ste se zaključali da vi niste, ne možete na bilo koji drugi način osposobili, onesposobili. Hoćemo li to sad spaliti u niš prisak krize za vječnost? Ok, hvala. Ok, super. Hvala. I koje su to energije prostori svjesnosti, koje su to entiteti bića koja s nama žele i mogu surađivati sa našom planetom Zemljom, čiji smo mi dio, komponenta, avatar, steward, suradnik, vječni suradnik, a ne samo privremeni. Ok, sve što smo podijeli, hoćemo brisati da je benefita za vječnost, što ako ste stvarno vječni, a ne ste samo trenutni i privremeni ili ovih par godina kako doći? Koliko se toga napravi ako je suradnja vječna, kreacija vječna i vi ste stvarno sastavljeni od svega toga što je vječno.
ali je trenutno samo neki oblik, malo kasnije će biti neki drugi. Nedavno je bio nekakav treći oblik. Ok, sve što se podiglo, molim vas oko toga, sada pa ništa spavate, brišite, kreirate, za vječnost, već vam gdje potpokušujem. Ok. Lijepo. Jako dobro provedeno večer. Hvala svima što ste došli, barem na kratko, barem na sekundu ili koji ste gledali cijelo vrijeme. I hvala svima koji ćete pogledati ovu snimku, proslijediti dalje, da energija ide do svakoga i da dotakne svakoga koga bi mogla i trebala dotaknuti. Na planeti Zemlji, oko planete Zemlje, u svim energijama, stvarnostima, realnostima koje se može i kojima se nalaze. I da zajedno kreiramo ljepši, bolji, brži život i prostor na ovom prostoru u kojem se nalazi planeta Zemlja i prostor u kojem se zajedno mi nalazimo s planetom Zemljom. I što je sve to što mi jesmo sa njom i koji su to prostori koje mi jesmo, bivamo, stvaramo. Prostori koje razmjenjujemo, prostori koji se dodiruju, preklapaju, koji su to prostori i koja je to mogućnost, odnosno beskonačne mogućnosti za vječnost. Sve što se oko toga sada podiglo, molim vas za vječnost. Bezbroj puta spalite, poništite, brišite, dekreirate, prekinite, raskinite, odbacite iz sebe kao prostor vječnog bića. Hvala. Ok. Jako dobro, jako lijepo, jako ugodno. Ako će biti interesa, ovakvu kreaciju ćemo ponoviti ponovno na društvenim mrežama. Proslijedite dalje ovu energiju. A sad ćemo lagano završiti. Svako od vas ko se bavi nekim isciljivanjem, ima neke tehnike, neka slobodno sada privede kraju, završi. Da li je to molitva, da li je to bilo kakvo zatvaranje, slobodno to sada učinite. Svi access consciousness ljudi možete se aktivirati restrukturiranjem. Da sve nove svjesnosti koje ste sada otvorili i koji jeste, nisu bile do sada ili ste kreirali ili niste si dopustili da budete, da to bude vaša realnost. Sve što je bilo, da se to ponovo ne vrati kao vaša stvarnost. Sva ograničenja i sve ono što ste maknuli na bilo koji način da smanjuje ili onesposablja protoke. Ok. Hvala. Jako lijepo, jako ugodno. I evo, skoro sat vremena prođe za čas. Do sljedećeg puta. Hvala. Bilo je lijepo, kratko i slatko. Idemo uživati na planeti Zemlji kao nikada do sada. Hvala, namaste.